prošle godine i uzvratni posjet predsjednika Crne Gore se je ovako onako trebalo dogoditi. Međutim, ovi događaji su ga samo ubrzali. Razlog poziva i njegovog promptnog odgovora je moja želja da, a vjerujem da govorim u ime cjelokupne hrvatske vlasti i hrvatske vlade, dam i damo podršku modernoj građanskoj otvorenoj Crnoj Gori, onako kako poznajemo zadnjih dosta godina, mada ti odnosi nisu uvijek bili jasni, linearni, nisu bili bez oscilacije, bez određenog upitnika, ali većinu toga smo, ja mislim, razjasnili. I Crna Gora je sigurno od 97. godine, kada je jedan događaj u Crnoj Gori, kojim sam osobno svjedočio iz daljine, kao mali diplomat, mene naveo da se zapitam, možda je to drugčija država. To je kada je prosvjednike tadašnje Socijalističke narodne partije pod utjecajem Beograda u maršu na Tuzi, to je jedno malo naselje istočno Podgorice u kojem žive skoro isključivo katolički Albanci. Dakle, kada je Svjetina išla se fizički obračunati, zaustavila ih je policija. Policija Crne Gore, kojim je tada politički koordinirao i upravljao gospodin Đukanović, odnosno vlada Crne Gore, to je prvi puta na prostorima divljačke turbulentne poslije Jugoslavije i kasne Jugoslavije, da je u tim krajevima policija, koja kontrolira jedna u ovom slučaju crnogorska etnička skupina, stala u zaštitu nacionalne manjine koja je bila tretirana u stvari kao neprijatelj.